znate kako, to je on ide i obdaništem, ide već 3 godine obdaništem i on ima tu naravno druge djece i sve, ali on nema neki kontakt sa njima, to je rijetko. To je rijetko da on se obično sam odvoji, igra se sam sa sobom, što kažu, sa stvarima. Roditelji se osame ta često, jer ta djeca nekad ne mogu, na primjer, što je kod mene isto slučaj, mi rado idemo na bazene, jer dan voli jako vod, problem je zimi. U Njemačkoj imaju ti puno, imaju evo i kod nas, ali u Njemačkoj baš to raspostranje, imaju puno termi koji su bazeni zatvorenog nekog tipa gdje je toplo, a dan tu ne može. Jer je tu jednostavno previše ljudi, prevelika galama i probavali smo jako kako često tu da idemo, da posjećujemo ta mjesta, međutim pogotovo oni imaju onaj razglase gdje traži nekoga ili nešto je to kad se upali, to je jako bučno i njemu jednostavno nije funkcionisalo i to takva mjesta smo ne posjećujemo. Ista je stvar sa igralištima, moramo da biramo koja su to igrališta, je li tu možda previše ljudi ili nešto.